nakon recenzije Folda, a za koji sam i dva rebra ostavio uskakujući kroz prozor Insignije, shvatio sam da među većinom vlada određena skepsa prema ovim novim preklutnim smartfonima i da sam džabe krećio. Pa ajde da probamo to na jedan malo drugčiji način da reći sve, jer očito se svi predobro upućeni samo u mane ovih preklopnih uređaja, a premalo u prednosti koje sve ovakvi uređaji donose. Pozdrav svima, ja sam Misle Bušić, onaj s Mob i u nedostatku kaskadera, ovoga puta nisam uskakao kroz prozor moje insignije, već sam se malo više pozabavio što sve nudi ovaj Huawei Mate XS ovo je veći smartphone kao što vidite i on se raslapa u tablet a postoji ona druga vrsta koja je ajmo reći veliki odnosno normalni smartphone jednom kad se raslopi a kad se sklopi onda je kao ajmo reći mali kompaktni koji stane u džep logično kad je sklopljen, izgleda gotovo kao i svaki drugi normalni smartphone. Toliko normalan da je rijetko ko primijetio, vidjevši ga na stolu da je riječ o nečem potpuno drugčijem od svega što su vidjeli do sad. To i ne čudi previše jer Mate XS možete koristiti kao najnormalniji smartphone bez da ga ikad otlopite, a da pritom nemate uopće potrebu otlopiti ga jer i ovako sklopljen zaslon mjeri 6.6 inča u dijagonali. Dovoljno je velik za obavljanje apsolutno svih zadaća koje inače obavljate na smartfonu. Prekrasan OLED, rast stegnuti od ruba do ruba, bez rupice i bez zuba. I ono što je bitno napomenuti je to da zaslon ne samo što je dobar, već i ima jedan kontinuitet. Bez obzira koristite li ga u tom trenutku rastlopljenog ili sklopljenog, radi možete nastaviti kad ga sklopite ili raslopite. Jer praktički u kojoj god aplikaciji se našli u tom trenutku, možete ga raslopiti i uživati u blagodati još većeg 8-inčnog zaslona. Ili isto tako sklopiti ga pa ako vam je zgodnije imati ga sklopljenog. Sve to se obavlja instantno, bez prekida u radu aplikacije. Čak i unutar većine igrica, a od kojih je neke pravi gušt igrati na ovako velikom zaslonu. Neke ćete poželjeti igrati dok je uređaj sklopljen, a neke dok je raslopljen. Sve zavisi o žanru. Imate i određene softvarske trikove kad koristite ovako veliki zaslon. Primjerice, multitasking je na iznimno visokoj razini. Toliko je intuitivno posložiti dvije aplikacije jednu pokraj druge da skinam kapu huawei -u. Teoretski možete koristiti i treću, povrh ove dvije, za slučaj ne znam kakav vam zatreba, znate i sami vjerojatno neku situaciju u kojoj bi to iskoristili. Općenito to je software toliko dobro optimiziran da nisam pronašao tijekom korištenja niti jednu aplikaciju koja bi se srušila prilikom rasklapanja ili sklapanja uređaja odnosno s prelaska na jedan zaslon na drugi. Ok, znam da zaslon je samo jedan obavijen oko strane, ali razumijete što sam htio reći. Isto vrijedi i kad se uređaj sklapa, a sve aplikacije se toliko brzo pokreću da to nisu istine. Definitivno jedan od najbržih uređaja, ako ne i najbrži kojeg sam isprobao do sad uz ovaj P40 Pro. Ali vratimo se malo na ovaj dizajn. Shvatili ste da je zaslon obvijen oko uređaja, a ne uređaj oko zaslona, što mi je u početku bila pomalo čudna odluka, jer to bi značilo da uređaj uvijek odlažete na zaslon kad ga stavljate na bilo koju površinu. No u pakiranju dobivate ovaj bumper kojeg evo vidite oko uređaja i upravo zbog njega zaslon zapravo ne dira površinu na koju se odlaže. Tako kad ga stavite na stol on je taman toliko odignut od površine da nemate problema sa diranjem zaslona po stolu. Shvaćate. Istovremeno je i praktično neprimjetan za razliku od ostalih klasičnih maskica i tijekom boravka u Barceloni gdje ga je ono stvarno mnoštvo teh novinara isprobalo, skućao sam da nitko uopće nije shvatio da je riječ o bumperu. Svi su mislili da je to sastavni dio uređa. Eto koliko je dobro napravljen. Na ovom spoju on je guma, tako da se razlači iz klapa zajedno s uređajem. A ovako slopljen Mate XS je 11 mm debel, što je otprilike koliko mjeri bilo koji klasični veći smartphone, a kad je zaštićen zaštitnom maskicom. Kad ga raslopite, svaki ovaj dio je debel oko 5 mm, malo se više. Jedna od zamjerki je stvarno 300 grama težine, što osjeti se definitivno i nije kao ono 220 grama, pa kažete on kao malo je teži, nego baš je ono dosta teži. A raslepate ga tako da pritisnete ovu crnu tipku s crvenim markerom. Vidjet ćete ovdje ovaj mali kao jezičak koji ga drži u sklopljenom stanju, a taj gumbić ga uvlači i otpušta zaslon iz sklopljenog stanja. Dosta je dobar osjećaj taj na klik i cijeli taj mehanizam raslapanja i slapanja, stvarno. Čini se vrlo kvalitetno zaštićen od prašine, gledajući ga s vrha, tako da s tim valjda ne bi trebalo biti problema. I čini se kao da ga otvarate malo na silu, ali nema straha, kvalitetno je stvarno napravljeno i samo ga otvorite i to je to. U ovom fiksnom dijelu u kojem su smještene kamere nalazi se i procesor, matrična i svi ostali senzori koji inače klasično nalaze u smartfonima, uključujući i USB-C utor. U ovom cijelom tankom dijelu nalaze se baterije koje zajedno broje 4500 mAh, mikrofoni, utor za SIM karticu i proširivu memoriju, to je ona Huawei Eva i najzgled samo jedan zvučnik. No, gledajući video sam skužio da zvuk dopire iz druge strane i malo se iznadio, naime drugi zvučnik je smješten tu gore u slušalicu. Osjetno je slabiji od ovoga i znam da nije to baš idealno, ali eto, barem je tu. Čitač prstiju nije smješten ispod zasona kao na najnovijim uređajima, ali smješten je na boku u tipki za uključivanje, što je meni osobno još draže jer to je onaj poznati Huawei jer čitač prstiju ono najbrži od svih. Toliko brzo otvara da imam osjećaj kao da zna da ću ga stisnuti i onda otljuča prije nego da je <laughs> fenomenalno. Kad bi barem tako brzo radili i oni čitači ispod zaslona, možda za koju godinu a zbog smještaja kamera od ozada nemamo zaključavanje putem lica, ali zato sve ove kamere možemo koristiti i za snimanje sebe. Tako da ovo ispada kao najbolji uređaj za selfie na svijetu. Netko mi je napomenuo da još neki smartfoni imaju isto ovako stražnje kamere dostupne za slikanje selfija i super za njih, ali dok ne isprobam te smartfone, ovaj ostaje najbolji. Kad vas neko drugi fotka, vi možete vidjeti kako ćete ispasti, tako uključite i ovaj prednji dio i ovaj stražni dio zaslona i sad vidite i sami sebe i vidite jel kako ćete loše ispasti prije nego okinete tu fotku. Kad fotkate sami sebe, uređaj će vas kulturno obavijestiti da ga okrenete, logično, i sad na raspolaganju imate kamere kakve ima main. 30 Pro. Da ne ulazim previše u detalje, ovo su jedna od najboljih kamera na tržištu trenutno. Rekao bih da su tu negdje kao što je p 30 Pro što se tiče fotkanja. Možda malo slabije nemaju onaj baš pet puta periskopski zoom, ali istovremeno su možda kao i nešto bolje za snimanje videa. Uglavnom kamere su stvarno dobre, nisu kao na 53 Pro, ali nema tu problema. Možete iskoristiti ultra kutnu kameru i smjestiti cijelu ekipu u kadar koja je trenutno u karanteni vjerojatno kao i ova moja, ali nema veze. Teoretski možete izumirati pa kao špijunski nekog fotkati za vas, to se sigurno nisi jel A fotke su odlične, bilo je riječ o danu ili noći što i ne treba čuditi, ima odličan dinamički raspon i veliku količinu detalja za fotke u dnevnim uvjetima, s ultraširokokutnom kamerom ćete naravno uhvatiti još jednu malo drugčiju perspektivu, a ona ima i autofokus. Vrlo je zgodno ovo iskoristiti za unutrašnje prostore kad nestane više stvari u kadar s normalnom kamerom. Ali isto tako je Mate XS sposoban uhvatiti i odlične fotografije po noći pogotovo uz pomoć noćnog načina fotografiranja. Evo upravo vidite ove primjere uhoćene kasno na večer pa sami procijenite kako vam se čine. Ono što je dosta zgodno kod ovakvog uređaja jest iskoristiti taj veći zaslon kad fotkate, naravno ukoliko vam okolina dopušta. I molim vas nemojte biti onaj debil koji će to ukazali što raditi jer ovo kad se raslo pije veličine tableta i onda zaklonite pogled svima onima iza vas. Kad ga raširimo, vidimo pun kufer više stvari koje inače ne bi primijetili. Možemo složiti bolju kompoziciju, lakše vidjeti što je sve u kadru ili što nije. Uglavnom, prednosti je mali ili. Uvijek se iznenadim koliko je ovo dobro i kad bi bar moj fotić imao ovako, traž, za to bilo vrh. Najviše sam guštao svojim uređajem pregledavajući web stranice u klasičnom prikazu kao za desktop. Tolika zaslonska površina se jednostavno morala iskoristiti. Šteta što nema opcije kad je sklopljen pa da onda otvara mobilnu, a kad je raširen da otvara desktop. Uvijek se lako možete prebaciti ovaj klikom u izborniku, ali evo, možda bilo baš super korisno. Doduše, možda je to samo moja želja. Razgovori su protekli vrlo ugodno. Slušalica je dovoljno glasna, nemam zamjerke na nju. Kvaliteta signala je bila na vrhunskom nivou, a imate čak i podršku za 5G mreže na koje se lagano možete spojiti klikom tu u brzom izborniku. To me ugodno iznenadilo što ne morate ići skroz u postavke da bi ih omogućili ili onemogućili. Spomenuo sam i kapacitet od 4500 mAh i neki bi možda rekli da za ovako veliko uređaje to trebalo biti i više. Donakle će se i složiti, ali optimizacija softvera je toliko dobra da stvarno cijel dan traje bez ikakvih problema. I ne samo to, u pakiranju dobivate najsnažniji punjač koji se trenutno isporučuje uz jedan smartphone, čak 65 watta. Usporedbe radi i slabiji punjač dobivate uz većinu današnjih laptopa. A ako ste se pitali da ovaj punjač može puniti i laptop bez problema, naravno pod uvjetom da on laptop podržava punje putem usb a a jedna stavka koju moram napomenuti iz ovog pakiranja je kabel koji je dug 2 metra, a ne kao oni od metra kojeg se inače isporučuju sa svim ostalim smartfonima. E sad, puno toga sam rekao dobro o ovom uređaju, a praktički ništa loše. Te loše stvari poput cijene od 2500 eura, toga što uređaj nije vodootporan i što je dosta osjetljiv, mislim da znate svi. I nije klasično stakleni, već kao Specijalni plastični, ali na to se čak i brzo priviknete. Nije baš da ih nema još više, ali Ljudi ne kupuju ovaj uređaj zato što je on savršen i zato što nema mana, već zbog svega ovog što sam rekao u ovoj recenziji. I to je ujedno i razlog zašto ova recenzija malo drugčija. Hvala. Za sve ostale tu je P40 Pro koji vjerojatno će imati puno manje mana i bit će puno zaokruženiji uređaj. Ono što je još ostalo vezano za ovaj uređaj, a vrlo je važna stavka, to je nedostatak Googleove Play trgovine barem je tako dok se ne snađete ovako kao ja i instalirate. A što je u ovom trenutku bio toliko lagan postupak u obliku instaliranja obične aplikacije. Svi znate kakva je havarija dohvatila Huawei i vjerujte mi na riječ, ja sam prvi bio skepćen oko sveg toga. No, od kad mi ovaj uređaj došao na recenziju, dakle prije nekih 7-8 dana pa do sada, toliko se aplikacija novih pojavila u njihovoj trgovini da to stvarno nisam očekivao. Huawei je doslovno uh, uložio par milijardi uh, dolara, eura, svejedno. Uglavnom napreduju tolikim stopama da će njihova trgovina vjerojatno imati apsolutno se aplikacije kao i Googleova Play trgovina. Uostalom, kao što sam jeli vidjeti, ja trenutno u uređaju imam i Google servise i Play trgovinu, ali svejedno, bez google -ove trgovine najnormalnije je dostupan Whatsapp, Iber, Waze, Facebook, Instagram, tucet bankarskih aplikacija, ono skoro sve sad u Hrvatskoj, uključujući PBZ, OTP, Zabu, RST i ne znam koje već sve ne. YouTube možete najnormalnije preko browsera gledati kao što ste mogli vidjeti, kao da je riječ o desktop aplikaciji, što je čak u nekim situacijama i bolje. Ali, naravno, nismo svi za to, tako da imate i alternativne aplikacije za YouTube koje su već dostupne i koje čak rade i bolje nego obična YouTube aplikacija. No za sve to sam pripremio još jedan poseban video u kojem ću objasniti kako prebaciti sve vaše aplikacije sa sadašnjeg smartfona, uključujući i sve ostale stvari na bilo koji novih Huawei, bilo da je riječ o P40, Pro, Lightu ili Mateu XS definitivno nije uređaj za svakoga, ali sam siguran da će ga svi oni koji ga uzmu znati i cijeniti zbog svega onog što nudi naspram ostalih i da će ga uzeti upravo zbog toga što sve to dodatno ima. Prvenstvo je to ogroman zason kojeg uvijek imate sa sobom i kojeg ćete iskoristiti kad god se za to ukaže prilika. A u svim osnovnim situacijama koristit ćete ga kao normalni smartphone. I to ne je bilo kakav, već top model. I eto, toliko od mene za danas i vidimo se ići put.